Sljedeća replika je poštovanog zastupnika Davora Vlaovića. Hvala potpredsjedniče, poštovani državni tajniče. I vi i mi smo svjesni da neće sam zakon i veće kazne doprinijeti sigurnosti u cestovnom prometu i dobro je da se o tome razgovara i da se podiže svijest prije svega svih nas sudionika u prometu i drago mi je da ste spomenuli prevenciju i edukaciju od vrtića pa do najstarije dobi, svih nas koji sudjelujemo u prometu. Međutim, uz to potrebno je rješavati i cestovnu infrastrukturu. Žalosno je da se reagira tek kad se dogodi smrtni slučaj, primjer obilaznica oko Karlovca i kad se dogodi da se roditelji pobune protiv toga što kamioni neće da idu autocestom nego idu na državne ceste. Veliki je problem i na graničnim prijelazima u Staroj Gradiški i u Slavonskom Brodu, pod hitno se tamo mora riješiti ta regulacija prometa, a eskaliralo je sad za ove blagdane u Ilači i na prelazima prema Srbiji gdje građani jednostavno ne mogu živjeti jer kamioni izbjegavaju autocestu i odlaze na državne i lokalne ceste. Mislim da se tu ne čini dovoljno i da se mora pomoći građanima da mogu živjeti na tim područjima. Hvala.